Pozdrav iz studija Glas Amerike ovdje u Washingtonu, ja sam Ivica Puljić. Nažalost, svjetska vijest broj 1 je nova, teška i tragična zrakoplovna nesreća. Iranski putnički zrakoplov sa 153 putnika i 15 članova posade srušio se 15 minuta nakon polijetanja u blizini grada Kazvin na sjeveru zemlje. Prema riječima očevidaca, zrakoplov se strmoglavio, udario u tlo i eksplodirao. Na mjesto nesreće nastao je krater dubine 10 metara. Crna kutija još nije pronađena. Riječ je o avionu tipa Tupoljev tvrtke Caspian Airlines. Zrakoplov star 22 godine letio iz Teherana u Erevan u Armeniji. Putnici su većinom bili Armenci, a bilo i nekoliko Gruzijaca. Američki predsjednik Barack Obama danas želi govoriti o reformi zdravstvenog sustava, što je jedan od njegovih najvažnijih projekata u ovoj godini. Demokrati u zastupničkom domu predložili su jučer plan reforme zdravstvenog osiguranja koji bi povećao broj osiguranih Amerikanaca, smanjio cijenu medicinskih usluga, poboljšao njihovu kvalitetu te osigurao pravedniji tretman građana od strane firmi koje pružaju usluge zdravstvenog osiguranja. Novac koji bi pokrio troškove ovog ambicioznog plana namakao bi se iz povećanih poreza koje bi pogodili najbogatije Amerikance, piše New York Times. Republikanci prigovaraju da će porezi biti povećani milijunima obitelji, ne samo najbogatijima, već i srednjoj klasi. Demokrati pak odgovaraju da će samo nešto više od 1% domaćinstava morati platiti veći porez. Temeljno pitanje za projekt reforme zdravstva jeste kako će se sve to platiti, jer očekuju se u idućih 10 godina troškovi do 1 bilijuna dolara. Predsjednik Obama je obznanio 12 milijardi dolara vrijedan plan pomoći komunalnim koleđima i sveučilištima u nastojanju da što većem broju Amerikanaca bude dostupno visoko obrazovanje. Predsjednikov cilj je da Sjedinjene Države do 2020. godine imaju najveći postotak diplomiranih studenata na svijetu. Tim povodom je dnevnik Washington Post objavio rezultate godišnjeg istraživanja Američkog ministarstva obrazovanja, koje je ukazalo da i dalje postoje znatne razlike u akademskom uspjehu učenika iz različitih rasnih skupina. Bez obzira na velike napore obrazovnih vlasti da poboljšaju akademsku spremnost učenika afričkog podrijetla, oni svake godine zaostaju za svojim kolegama bijelcima. Mnogo je uzroka za takvo stanje. Više crne djece živi u siromaštvu u odnosu na druge rasne i etničke grupe. S tim je povezan čitav spektar problema, od razmjerno loših škola, s lošim učiteljima koje crna djeca često pohađaju, pa do obiteljskih problema i činjenice da im roditelji nisu angažirani u njihovom školovanju, pa do čestog seljenja i mijenjanja škola, piše Washington Post. Dvije velike računarske kompanije vode bitku koja može odrediti kako će tvrtke diljem svijeta poslovati u budućnosti. Riječ je o Microsoftu i Googleu. Microsoft je povukao posljednji potez najavom da će se verzija popularnog paketa Microsoft Office moći nabaviti besplatno preko interneta. Analitičari smatraju da bi sve moglo rezultirati time da će kompanije i korisnici osobnih računala, umjesto da kupuju taj program, sada moći do njega dolaziti besplatno. I Microsoft i Google se nadaju da će ostvarivati zaradu prodajom naprednijih verzija svojih softvera. Prošlog je tjedna Google objavio da će razviti vlastiti operativni sustav koji bi bio konkurencija Microsoftovom sustavu Windows, a koji bi se mogao besplatno nabaviti preko interneta. Američki predsjednik Barack Obama izveo je početni udarac na All-Star utakmici profesionalne bejzbol lige u St. Louisu, u kojoj je divizija Američka liga pobijedila nacionalnu ligu s 4-3. Obučenu jaknu White Soxa iz Chicaga, čiji je navijač, djevojke Obama izveo je, mora se kazati, prilično traljav, prekratak udarac koji je prvi baseman Kardinala Albert Pujols spasio iskoračivši s mjesta hvatača. Gospodin Obama se nakon toga pridružio u novinarskoj loži komentatorima koji su ga pitali zašto je na All-Star utakmicu odlučio obući jaknu White Soxa. Ja sam navijač White Soxa, a moja žena misli da izgledam zgodno u toj jakni, pa zašto da ne, odgovorio je američki predsjednik. Moram priznati da sam očekivao malo bolje bacanje od čovjeka koji ima 47 godina i koji se bavi sportom. Hvala što ste bili s Glasom Amerike, vidimo se sutra. Doviđenja.